ali je đavo, ali su mađije, ali nešto teže od oboje. Kad je viđu, gdje se smije mlada, svijet mi se oko glave vrti. Pa sve mogah s jadom pregoreti, no me đavo jednu večer nagna u kolibu noćih Milonjića. Kad predzoru i noć je mjesečna, vatra gori nasred sjenokosa, a ona ti od nekuda dođe. Ukraj vatre sjede da se grije. Čuje da svak spava u kolibe, tada ona vijenac rasplete. Pade kosa do niže pojasa. Poče kosu niz prsa češljati, a tankijem glasom naricati kako slavlja sa dubove grane. Tuži mlada đever Andriju, mila sina Milonjića bana, koji mu je lanih poginuo od Turaka u dugu krvavu, pa se snahi ne da ostrić. Žali je mu snahin vijenac bilo nego glavu svog sina Andrije. Tuži mlada, za srce ujeda. Oči gore živije od plamena. Čelo joj je ljepše od mjeseca. I ja plačem ka malo dijete. Blago Andriji, gdje je poginuo, divne li ga oči oplakaše, divna li ga usta ožališe.